Cijenjeni gledatelji društveno-političke emisije Motrišta, dobro vam večer. Tema današnje emisije su 16. dani Balinta Vujkova. Stoga je sa nama večeras Katarina Čeliković, predsjednica organizacijskog odbora. Dobro vam večer. Dobro večer i vama, hvala na pozivu. Evo, iza nas su još jedni dani Balinta Vujkova. Mi koji smo bili prisutni bar na nekim od mnogobrojnih dešavanja možemo posvjedočiti da je bilo zanimljivo i naravno poučno. Ipak, evo, da čujemo kakvi su vaši dojmovi. Dani Balinta Vujkova su i dani Hrvatske knjige riječi. Za nas to znači jako puno. Jer nije samo knjiga na stolu, tu je jezik, tu je naš materinski govor, tu je sve ono što prati zapravo samo izdavaštvo i što prati nas i u obrazovanju i u samoj kulturi. Stoga bih nekako rekla da dojmovi su toliko duboki, toliko bogati, mi ih još uvijek slažemo. Evo upravo danas stižu prvi mailovi potpore, prvi mailovi čestitaka iz Hrvatske i iz Mađarske, pa i iz Vojvodine, koji izražavaju radost ne samo zato što su bili, nego što smatraju da je bilo iznimno dobro organizirano. To je za nas doista najveće priznanje koje smo mogli dobiti. A i sami osjećamo da smo ove godine dali maksimum što je bilo moguće i da su naši, evo mogu reći popularno, kulturni proizvodi bili vidljivi svima i da će ostati trajni. Što je ono što bismo mogli izdvojiti da je obilježilo 16. po redu dane Balinta Vujkova? Kada mi govorimo o programu 3 dana, to zaista nije lako izdvojiti, ali svakako da je program za djecu za nas emotivno najvažniji, jer smo nekako na samom početku održavanja ovih dana Balinta Vujkova usmjerili svu našu pažnju prema školama i prema obrazovanju. Često to govorim da na upražnjeno mjesto nas starijih, ako ne dođe nitko drugi, a dijete samo neće doći, onda postoji prevelik prazan prostor i stoga nam je dijete, odnosno učenik u obrazovnom sustavu, najvažnija osoba na ovom svijetu kada su u pitanju očuvanje jezika, govora i uopće knjige. Dakle, osim programa za djecu, izdvojila bih naravno književni salon koji je bio maestralno izveden, nešto sasvim novo. Potom znanstveno stručni skup koji je okupio do sad najveći broj izlagača i doista su to bili predavači vrh i jezika i književne baštine i kulturno-povijesne. I onda evo naravno da nam je multimedijalna večer onaj faktor iznenađenja koji priređujemo publici i na kraju izabrana djela Balinta Vujkova, knjiga Bajke 1. Hrvatska čitaonica i Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata ove godine je započeo upravo ovaj projekt koji će se nastaviti narednih godina. U pitanju je upravo ekskluzivno izdanje Bajke 1 koje se nalazi na stolu. Dakle, Balinta Vujkova, nju čine 30 izabranih dijela, što je simbolično jer se ove godine obilježava i 30-godišnjica od njegove smrti. Pa evo, zbog čega su baš u pitanju bajke, tko je radio na knjizi i koliko je uopće trebalo vremena da se ona pripremi? Mi smo svih ovih godina tiskali barem jednu slikovnicu ili neku drugu vrstu knjige koje smo namijenili djeci u obrazovanju. I naravno vidjeli smo da ponavljamo neke naslove i dugo godina smo razmišljali kako krenuti u ovaj doista vrlo težak i dugotrajan projekt. Ne može se tu početi tako da se objavi neka knjiga iz 1951. ili 1953. godine i da idemo istim koracima kakvima je išao Balint Vujkov. I izdavaštvo se mijenja, naravno i uređivačka politika. Mi smo smatrali da se ovom projektu, uopće izabranim dijelima Balinta Vujkova, treba profesionalno pristupiti, da treba napraviti jedan tim ljudi koji će znati što rade i na koji način predstaviti tu bogatu zaostavštinu Balinta Vujkova. Tako smo formirali jedan tim u kojem sam ja kao predsjednica organizacijskog odbora, potom jedan od najvećih poznavatelja uopće ove zaostavštine i samog bunjevačkog govora, naš novinar i prijatelj Zlatko Romić. Recenzentica ove knjige je bila Sanja Vulić, dizajnerski dio je odradio naš stalni suradnik Darko Vuković iz Novog Sada. Imali smo naravno i još jedan proces u okviru svega ovoga, a to je bila digitalizacija upravo 10 knjiga koje su tiskane za života Balinta Vujkova ili jedna je od njih zapravo posthumno tiskana. Znači tih 10 knjiga mi smo zapravo 11 iščitali i sve ono što je bilo pročitano, a bilo je pročitano oko 1500 pripovjedaka, morali smo tematski razvrstati. To je trajalo
više mjeseci i naravno nakon svega toga smo shvatili da je gotovo 50-60% svih pripovedaka tematski pripadaju bajkama. Bajke su opsegom i najveće i kada to gledamo bilo je nekako logično da krenemo s bajkama koje će zapravo imati i najveći broj knjiga u ovoj samoj ediciji izabranih dijela. I evo ovdje je samo 30 naslova, onda možete misliti koliko su one velike. Ove bajke su pokrenule mnoga pitanja. Naravno, mi smo iz 11 knjiga izabrali one, po našem mišljenju, možda i najbolje, najreprezentativnije. Mi smo ih tada jezično ujednačili, da to bude zaista nekako zajedno, da se i buduće vrijeme i prošlo vrijeme i neke leksičke odrednice, da se to može zaista i frazemi kojih ima jako mnogo, da se oni nađu u jednakom obliku. Tako smo naravno tom dijelu pristupili vrlo ozbiljno, zato i jest kapitalno jer ono sadrži osim recenzija, predgovora i tumač manje poznatih riječi i izraza i u ovom slučaju mislimo da će ova knjiga zaista započeti jednu ediciju koja će biti, rekla bih, na čast svima nama, a rekla bih isto tako i dug Balintu Vujkovu. Evo, je li se sa pripremom možda sljedeće knjige u ovom nizu već počelo raditi ili to tek slijedi? S obzirom na to da smo iščitali kompletnu zaostavštinu, onda možete misliti da će biti mnogo lakši posao na drugoj pripovjeci jer mi smo već lekturu započeli, izbor je napravljen i za drugu knjigu će trebati naravno mnogo manje vremena. Osvrnula bih se i na međunarodni znanstveno-stručni skup koji je trajao 2 dana i kao što ste rekli okupio je 30 predavača iz Mađarske, Hrvatske i Srbije. Evo, koje teme su se sve našle na znanstvenom skupu i koje bi se možda nekakvi zaključci mogli izdvojiti sa predavanja? Znanstveno-stručni skup organiziramo od prije 2 godine u suradnji sa Znanstvenim zavodom Hrvata u Mađarskoj, dakle naš Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata, Hrvatska čitaonica i Znanstveni zavod Hrvata u Mađarskoj. Mi smo gosti kod njih, a mogu sada reći i suorganizatori u Pečuhu, tako su i kolege iz Pečuha ovdje kod nas. Možda ste vidjeli da su oni vodili i sesije s nama, oni su vrlo aktivno sudjelovali. Za znanstveno-stručni skup pripremili smo i jedan odličan program. Sesije su bile tematski dobro razvrstane i knjigu sažetaka koja naravno jako mnogo znači kada se pokazuje koliko smo ozbiljno pristupili samoj organizaciji. Ono što je jako značajno, od 30-ak naših predavača, teme su bile razvrstane na jezikoslovne teme, na književnu baštinu, kulturno-povijesnu i jedna je bila namijenjena kazalištu. Čini mi se veoma zanimljivim i to da iz svake sesije barem jedan predavač je bio već sada pitan da se ponovno vrati u Suboticu i da pokuša prezentirati svoju temu malo širem krugu ljudi. Tako će, na primjer, dr. Ante Bežen predstaviti svoju temu zašto ikavica nije postala temeljem suvremenog hrvatskog književnog jezika. Tema iznimno zanimljiva i mi ćemo je naravno predstaviti i pred našim učiteljima, nastavnicima i pred svima onima koje tako nešto bude zanimalo. Bili smo impresionirani uopće jezičnim temama. Također ono što bih mogla napomenuti kao jedan od naših pluseva u svemu ovome, da su se pojavili neka nova mlada imena, kako s naše strane, tako i sa strane dakle iz inozemstva Hrvatske i Mađarske i na taj način mi širimo svijest o samima sebi. Više nismo autistična neka zajednica koja govori samoj sebi o svojim temama, nego su to književne, jezikoslovne, kulturno-povijesne teme koje povezuju bezgranično ovaj prostor. Dakle, srušili smo bar napokon ovdje granice između Hrvatske i Mađarske i sada ovi ljudi kažu vrlo rado ćemo se odazvati sljedeći put, samo zovite. Upravo sam to htjela pitati, hoće li se suradnja sa Znanstvenim zavodom Hrvata u Mađarskoj nastaviti i narednih godina? Naravno, mi se već iduće godine pojavljujemo kao sudionici njihovoga skupa u Pečuhu, ali isto tako moram napomenuti kako mi sada bijenalno radimo znanstveno-stručni skup, ali naravno nijedna godina nije prazna, već iduće godine najavljujemo da će se termin ponešto mijenjati kako ne bismo imali koliziju sa Pečuhom. Početkom
listopada iduće godine će biti također Dani Balinta Vujkova, ali ovoga puta umjesto znanstveno-stručnog skupa imat ćemo jedno savjetovanje i već sada najavljamo temu digitalizacija koja je iznimno važna. Već smo danas pozvali evo u Beogradu na sajmu knjiga, na gostovanju kolege iz manjinskih zavoda da predstave uopće digitalizaciju koju oni rade. Među njima imamo zaista veoma vrijednih kolega poput Mađarskog zavoda za kulturu i na taj način ćemo pozvati i bibliotekare i druge institucije koje se time bave kako bismo vidjeli kako se možemo umrežiti, kako ne bismo pravili duple poslove. Naravno da svi ovi znanstveni skupovi o kojima mi sada govorimo ne bi bili gotovi tako dugo dok nema zbornika u kojem se ovi radovi, kao što je ove godine predstavljen zbornik za 2 prošle godine, i na taj način mi pružamo svima onima koji će se baviti ikada poslije nama, pružamo mogućnost da mogu, dakle, i u svojim stručnim radovima, možda i u seminarskim radovima, doktorantima i onima koji studiraju, da se mogu naravno baviti nama. I to su sve zapravo kockice u jednom mozaiku istraživanja naše kulturno-povijesne baštine. Kulminacija manifestacija Dana Balinta Vujkova bila je upravo multimedijalna večer koju je ispunilo mnoštvo emocija. Svi koji smo bili prisutni mogli smo to i osjetiti. Te večeri posebno je naglašen značaj književnosti, kako one stare, odnosno Balinta Vujkova, tako i suvremene. Te imamo dobitnike nagrada koje dodjeljuje Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata. Pa evo da čujemo i tko su dobitnici. Ove godine Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata dodijelio je 2 knjige, jedna ide svake godine redovito, to je nagrada za najbolju knjigu Emerik Pavić. Ove godine to je knjiga Kalmana Kuntića u izdanju Hrvatskog akademskog društva o pravnom fakultetu. Knjiga iznimno vrijedna jer je to novost, to je nešto što nije kompilacija postojećih saznanja ili informacija, međutim to je popunjeno arhivskim dokumentima, fotografijama i zaista vrijedna knjiga. Druga nagrada je nagrada za najbolju knjigu poezije u posljednje 3 godine pod nazivom Anto Gustav Matoš. Dobitnik je Milovan Miković za knjigu Prah obiteljske srebrnine. No, još jedna nagrada na kojoj smo mi posebno ponosni, to je nagrada Hrvatske čitaonice i organizacijskog odbora Dana Balinta Vujkova. To je nagrada za životno djelo koja nosi naziv Balint Vujkov Dida. Mislim da onaj tko dobije tu nagradu zaista je nasljednik, ili mogu reći da se nekako ispod šinjela Balinta Vujkova može izvući. Ove godine mislim da je zaista došlo u prave ruke, to je naš Lajčo Perušić, Subotičanin koji dugo godina živi u Zagrebu, ali čovjek koji je preskroman, ali koji je ogroman broj tekstova napisao, koji je objavio 4 knjige, 2 poetske, 1 publicistička o Lozi Perušić, jedna je zadnja koja je ove godine Vrijeme u pokretu, dakle zbirku svojih priča kratkih objavio. Međutim, taj čovjek je radio puno na promidžbi uopće literature, književnosti, bunjevačke kulture, kako u Hrvatskoj, tako i ovdje kod nas. On je bio često i naš gost ovdje, ali nama je jako važno da budemo vidljivi i u našoj domovini, da se zna da mi ovdje postojimo, da nismo tek neko društvo koje zaista samo svira tamburu i pleše, nego da mi nešto pišemo, da razmišljamo i da možemo dijeliti onu baštinu zajedno. I zato bih ponovila da je multimedijalna večer također ukazala kako prošlost treba izvući iz prošlosti, treba je u sadašnjosti dati onima koji nas nasljeđuju u budućnosti. Večer je ispunila glazbeno-vokalni ansambl Brevis iz Osijeka, ali tu su bile i klape koje je zapravo bilo iznenađenje za samog dobitnika nagrade Perušića, gospodina Perušića, ali i naravno sve prisutne u vijećnici. Pa vjerujte, i mi smo se iznenadili kad smo vidjeli da nam se neke stvari ovako slažu, kada ne moraš nikoga moliti, kada ti se netko sam pojavi i kaže evo mi želimo biti vaši, dio vašeg programa. Posebno sam ponosna na klapu Geta koja je danas evo u gradu, u Subotici i koja nekako ovu publiku voli subotičku i vjerujem da ćemo imati prilike još s njima surađivati. Dakle, bio je to trenutak vrlo emotivan. Mislim da za sve nas i organizatore, pa nekako nam se u zadnje vrijeme tako događa da ta multimedijalna večer, bez obzira što književnost i sama po sebi nije toliko kako bih rekla, popularna među širom publikom. Međutim, ipak se sada vidi da tu ljudi mogu mnogo toga lijepoga čuti, mnogo toga doznati i na neki način podijeliti svoje emocije.
Lajčo Perušić je već pisao i zahvaljuje, kaže da nije očekivao ovako nešto u svom rodnom gradu, ali evo grad je na neki način se odužio čovjeku koji je isto tako i za Suboticu nešto učinio. Mislim da smo pokazali da smo zaista ove godine imali ciljeve da budemo izvrsni u onome što radimo, da što veći krug ljudi uključimo u programe i rekla bih da smo sebi podigli prilično visoko letvicu. Mislim da će to biti nekako zahtjevno ispuniti i naredne godine, ali u to ne sumnjamo da će organizacijski odbor se potruditi i dati sve od sebe da to ispuni. Mi vjerujemo naravno u mlade, vjerujemo da će se oni uključiti u većem broju, vjerujemo u gimnazijalce, vjerujemo u studente, a naravno mi smo uvijek ovdje i spremni da prošlost ponovno vratimo nama. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme za nas. Želimo vam puno uspjeha u vašem daljem radu. Hvala. Sa nama je bila Katarina Čeliković, predsjednica organizacijskog odbora Dana Balinta Vujkova. U drugom dijelu današnje emisije nastavljamo u istom duhu, odnosno razgovaramo o manifestaciji Dani Balinta Vujkova, ali sada sa Bernadicom Ivanković, članicom organizacijskog odbora i predsjednicom Hrvatske čitaonice. Dobro vam večer. Bolje vas našla. Evo, Dani Balinta Vujkova započeli su programom za djecu. Pa evo, koja je uloga djece u ovoj manifestaciji? Djeca su naša budućnost i zbog njih sve ovo i radimo, jer ako nema netko ko će ovo nastaviti ili ko će kasnije govoriti bunjevačkom mikavicom i nastaviti ove naše običaje i sve ono što je vezano za knjigu i riječ, onda ništa nismo napravili. Stoga posebno pozornost poklanjamo djeci svih uzrasnih dobi i vrtiću, osnovnoj i srednjoj školi i tako prva manifestacija u Danima Balinta Vujkova je uvijek program koji je nazvan Narodna književnost u školi i na koji dolaze djeca koje nastavu pohađaju na hrvatskom jeziku i Subotice i okolice, znači Tavankuta, Male Bosne, Đurđina, zatim koji pohađaju predmet hrvatski jezik s elementima nacionalne kulture iz Žednika, ali i vrtići iz Tavankuta, Subotice i Male Bosne gdje se rado odvija na hrvatskom jeziku. Ove godine po prvi puta su sa nama bile i djeca iz Monoštora, iz škole 22. oktobar, koji su sada u rujnu započeli prvi ciklus osmogodišnjih školovanja na hrvatskom jeziku i bili smo posebno sretni što se naša velika porodica polako širi i van Subotice. Evo, osvrnula bi se kratko na to da djeca uče narodnu književnost u školi kao što ste i pomenuli, ali evo recite nam koliko su oni zaista zainteresirani za ovu vrstu književnosti i je li rado sudjeluju u ovoj manifestaciji? Moram priznati da djeca kojim pametno i aktivno pružite neki materijal sudjeluju i zavole sve. Narodna književnost možda nije prijemčiva i nije suvremena, pa samim tim treba se pribeći nekim posebnim pogodnostima ili nekim trikovima kako bi ih zainteresirali. Evo mi već godinama pokušavamo na različite načine djecu aktivno uključiti u narodnu književnost. Samim tim oni svake godine, jedan vrtić, jedna škola priređuju predstavu po knjiškom predlošku jedne narodne pripovjetke koju je zapisao Balint Vujkov. Ove godine su predstavu pripremili osnovna škola Vladimir Nazor i Đurđina. To je bila jedna interesantna pripovitka o linoj snaji, a svu simpatije i velike pohvale su pokupili naravno oni najmlađi mališani iz vrtića Marija Petković-Sunčica koji su ove godine odigrali predstavu, odnosno pripovitku Dica lipog Jerka. Bilo je više nego interesantno i djeca koja su sudjelovala u predstavi ili ona koja su to gledala su svojski uživala, a osim toga trudimo se im govoriti o novim riječima, pričati ikavicom, ponuditi im sadržaj kroz neke druge medije, ne samo knjigu, nego i kroz slikovnice, kroz strip, kroz animirani film, kroz audio priče. Razne druge forme smo obrađivali tijekom ovih 16 godina i samim tim približili narodnu književnost kao nešto što im je blisko, drago i njihovo. Pomenuli ste da evo, po prvi put su bila djeca iz Monoštora jer je od ove školske godine započeo i kod njih obrazovanje na hrvatskom jeziku. Pa evo, kako su se oni uklopili, kakvi su njihovi dojmovi i je li im se uopće svidjelo sve to?
Za njih je ovo bio poseban dan, osim toga što su sudjelovali na ovom programu u okviru Dana Balinta Vujkova, oni su imali cijelodnevni izlet u Subotici, dakle bili su u Zoološkom vrtu, imali su posebne još neke programe koje je Hrvatsko nacionalno vijeće za njih priredilo. Bila nam je velika želja da dođu sada kada smo skupljeni barem većim dijelom djece koje su na nastavi na hrvatskom jeziku, da vide da nisu sami i usamljeni. Njih je sada svega 7, ali ja se iskreno nadam da će ih sljedeće godine biti još više, naredne godine još više i da će se sve slobodnije i lakše odlučivati svake naredne godine, ne samo u Monoštoru, nego i drugim mjestima u Vojvodini, pa da će ta mreža biti možda i gušća gdje se sve nastava odvija na hrvatskom jeziku. Naravno, nismo pomenuli da je zapravo na toj cijeloj manifestaciji, odnosno sudjelovalo više od 350 djece. Da, oko 350 djece je sudjelovalo, plus sudionici programa kojih je bilo 50-ak gosti, tako tu negdje bliže 400 ljudi je bilo, sala je bila dupke puna, ali je bila savršena tišina kada je bila predstava, što znači da ih je zainteresiralo, jer djecu ne možete prevariti, njima kad je dosadno, oni će početi pričati i nećete ih moći ponovo umiriti. Stvarno su uživali, tom prigodom smo im predstavili i novu knjigu, jer kao što sam malo prije rekla, svaki puta mi tiskamo neku knjigu iz opusa Balinta Vujkova. Do sada smo već otisnuli sve pripovitke koje su bile i kod nas u arhivu Gradske knjižnice Subotica i reprinte raznih knjiga koje smo imali. I sada smo se odlučili na ekskluzivni projekt, na jednu ekskluzivnu knjigu o kojoj vjerujem već Katarina nešto i rekla, a to su izabrana djela Balinta Vujkova i prvi tom, prva knjiga je posvećena bajkama i onda smo naravno za sve školske knjižnice i vrtićke knjižnice podijelili darove, pakete knjiga koje će oni moći tamo posuditi i čitati. S ovim je započelo zapravo prva ta manifestacija, da kažem, događaj u okviru Dana Balinta Vujkova i to se odigravalo u Hrvatskom kulturnom centru Bunjevačko kolo. Nakon toga, isti dan, ugostili ste i Jasnu Horvat, književnicu iz Osijeka. Ona je gimnazijalcima predstavila svoj pametni roman. Pa evo da vidimo kako je došlo uopće do suradnje s njom i kakvi su dojmovi srednjoškolaca nakon predstavljanja ove knjige. Moram priznati da Bog složi uvijek sve kockice, nekada ni sami ne znamo zašto nam određene ljude stavlja na naš put, ali sasvim sam sigurna da smo proljetos sudjelujući na jednoj stručnoj konferenciji u Osijeku, kada smo bili i mi sudionici, upoznali smo Jasnu Horvat koja je već tada govorila o svojim pametnim romanima, zainteresiralo nas je to o čemu ona priča, bolje smo se upoznali i ona je naš poziv oberučke prihvatila. Mislim da je ulazak u gimnaziju bio izuzetno važan, jer smo time otvorili još jedno poglavlje, još jedna vrata gdje imamo naravno nastavno hrvatskom jeziku. Gimnazijalci su pozorno slušali njeno izlaganje koja je bila vrlo koncizna i točna kako je zvonilo 45 minuta, tog trenutka inače baš završavala svoje izlaganje. Odmah su i praktički mogli da isprobaju ono čemu je ona govorila, a što su u stvari pametni romani? Pa to su romani koji osim svoje tradicijske papirne forme imaju sebi i neku suvremenu tehnologiju, odnosno medije, a to su ubacivanje QR kodova poznatih, Quick Response kodovi, gdje možete brzo dobiti jednu novu drugu informaciju. Uz pomoć pametnih telefona ili tableta, očitavajući taj QR kod, vi dobijete dodatne informacije o onom tekstu koji ste čitali i on vas vodi na neko drugo mjesto. To je naša neka budućnost. Ono što svi znamo da danas mnogi od nas imaju svoje knjižnice, ali da se one lično, evo moja, se brzovito širi i već postoje problem gdje ćemo slagati svoje knjige, gdje ću moje, gdje će sinovljeve i ostale biti. Ovako, na ovaj način mogu se slagati knjige i u nekom virtualnom svijetu, a mogu se čak i popunjavati nakon promocije knjige. Evo, ona je rekla da ti QR kodovi se popunjavaju čak nekad i kasnije kada je već knjiga otisnuta sa nekih promocija i tako dalje, ali ima jako puno videa i raznih
tekstova koji se mogu pročitati i dobiti se još dodatne informacije. Mislim da je ono što mi već godinama radimo u kvizu Čitam i skitam, povezivanje tradicijskog i suvremenog kod današnje suvremene generacije, dobitna kombinacija, jer oni vole knjigu, ali više vole ove suvremene medije. Ako treba da već čitaju knjigu, treba im potvoriti neki od ovih suvremenih medija, pa će onda samim tim zavoljati knjigu. Jednom kada se pelcu, ja to tako volim reći žargonski, onda se nakon toga čita i tijekom cijeloga života. Jesu li gimnazijalci imali priliku na licu mjesta uzeti tablete i pametne telefone i proveriti i vidjeti te QR kodove? Jeste, dobili su, znači podijeljeni su im QR kodovi, određene preslike iz knjige gde su mogli da se, znači da svoj telefon upere na taj QR kod, da ga isprobaju i naravno, evo, pozvani su svi da kada su slobodni dođu do gradske knjižnice, jer mi imamo već neke naslove Jasne Horvat, a i sada smo pribavili još par komada, tako da svi oni koji tada nisu stigli ili jednostavno nisu mogli isprobati zbog možda nedostatka interneta, jer nema svako na svom telefonu internet, onda će moći naravno posuditi tu knjigu i na miru uživati u njenim, što bih ja rekla, novim dimenzijama. Zvuči vrlo zanimljivo. A u okviru pratećeg programa Dana Balinta Vujkova neizostavna izložba knjiške produkcije vojvođanskih Hrvata, pa evo, što su posjetitelji u okviru toga imali prilike vidjeti? Svake godine u okviru Dana Balinta Vujkova mi analiziramo našu knjišku produkciju za proteklu godinu, odnosno između dvaju dana Balinta Vujkova. To je izuzetno važno da vidimo čime se bavimo, čemu pišemo, na kom smo stadiju i gdje bismo trebali, odnosno gdje idemo, kuda smo krenuli. I ove godine je analizu uradio neko što se tiče same tematiziranja što smo čitali. To je bila ove godine profesorica Ana Gaković iz gimnazije, a ja sam priredila izložbu svih tih naslova, znači ne samo knjiga, nego i periodike, listovi, časopisa koje su protekli godinu izašli i možemo konstatirati da prošlogodišnja knjiška produkcija je bila na razini prethodnih, nekih već ustaljenih 30-ak naslova kojih već godinama imamo. Ono što možemo zamijetiti jeste da smo već standardno imamo 10-ak naslova iz poezije, to neki kažu možda najmanje se čita, ali se nekako možda najviše piše, ali ono što je u porastu i što je značajno jeste nekih 10-ak naslova iz oblasti periodike, iz oblasti znanosti i istraživanja, što je jako važno, što znači da smo se počeli ozbiljno i studiozno baviti samim sobom i onima što radimo. Kakvi su planovi za narednu godinu? Hoće li biti nekakvih izmjena ili možda novina? Pa Dani Balinta Vujkova su sami po sebi izuzetno bogati, uvijek se trudimo nešto novo donijeti. Ono što znamo da je sigurno jeste da znanstveno-stručni skup koji radimo bijenalno sa znanstvenim zavodom Hrvata u Pečuhu, znači u Mađarskoj, se radi jedne godine kod nas u Subotici, sljedeće godine će taj znanstveni skup biti u Pečuhu, ali naravno da mi nećemo izostati sa ovim znanstvenim stručnim dijelom, pa ćemo i naredne godine u vrijeme Dana Balinta Vujkova organizirati savjetovanje, najvjerojatnije na temu digitalizacije, možda neku bibliotečku knjižnicu, neku temu vezanu za knjižnicu, tako da još smo u pregovorima, odnosno članovi organizacijskog odbora, sada kada sve ovo prođe i kada budemo sumirali koliko smo uspješni, što je bilo dobro, što smo realizirali i gdje smo sve možda pogrešili ili šta bismo trebali pripaziti za narednu godinu, onda ćemo vrlo brzo precizirati temu za narednu godinu. Ono što je sigurno da ćemo nastaviti sa tiskanjem ekskluzivnih izdanja izabranih dijela Balinta Vujkova. Svakako ćemo nastaviti sa predstavama sa djecom. Gimnazijalci koji su sudjelovali u stručnom skupu kao posmatrači, a ovog puta imali su i taj književni salon, ćemo ih uvrstiti opet sa nekom temom da ovo što su sada bili voljni i prihvatili da to nastavimo i naredne godine. Ono što je dobro nećemo sigurno mijenjati, ali ono što možda ima potreba ili želja, sigurna sam da ćemo nešto novo i uvrstiti, ali to onda neka ostane za narednu godinu. To ćemo vidjeti i trudit ćemo se svakako da vas ispratimo i naredne godine. Hvala. Sa nama je bila Bernardica Ivanković. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme za nas. Želimo vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala vam puno što pratite naš rad.
Dragi gledatelji, s ovim smo došli do kraja emisije Motrišta. Reprizu možete pogledati srijedom od 10 i nedjeljom od 21 sat ili na YouTube kanalu Hrvatske redakcije Croinfo. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.